kaznena prijava, obično se izvještava o takvim stvarima, ovdje se nekako se pokušalo ispod radara proći, kako to možete komentirati? Također kao jedan nastavak ponašanja sustava prema ministru Banožiću. Sjetimo se da je došlo čak do Ustavnog suda onaj slučaj njegove zlouporabe položaja i ovlasti kad je sam sebi dodijelio stan na kojeg nije imao pravo. Unatoč tome što je prvo povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, a onda upravni sudovi, pa kažem došlo je sve do Ustavnog suda, rekli su svoj pravorijek, on je iz tog stana otišao tek kada je, nažalost, netko smrtno stradao. Što se tiče te same prometne nesreće, očito je od samog početka bilo pokušaja zataškavanja. Tu je došlo i do propusta županijske državne odvjetnice koja je provodila istragu, a nije naložila da se odmah provede toksikološko vještačenje prisutnosti alkohola u krvi. Zatim cesta nije zatvorena, ne zna se gdje je vozač kamiona kojeg je ministar u tom trenutku preticao. Također nije poznato kako to da nitko nije primijetio da se ministar svako malo vozi u vozilu koje je dorađeno, a da za to nije imao testa i tako dalje i tako dalje. Bivši ministar Banožić je bio elementarna nepogoda u sustavu, za tu elementarnu nepogodu Andrej Plenković je znao, ali ga je tolerirao, jer zapravo mu nije ni bilo važno je li ta osoba dorasla funkciji koju obnaša ili je eto jedan sileđija kojem je Plenković dopustio da si iz javnih sredstava, javnih resursa uzme ono što mu treba.